Grčka, Latvija, Poljska, Portugal, Njemačka, Belgija su države unutar Europske unije u kojima je započeo projekt, pilot projekt kažu, digitalne putovnice cijepljenih. Naravno da oni blagoglagoljivo to opravdaju, sigurnost stanovništva, kontrola cijepljenih, kod svih onih budućih pandemija, pomoć ljudima i uvijek oni opravdaju svoje projekte i blagoglagoljivo kažu što treba reći. Ono što je bitno ovdje isto tako istaknuti da teoretičari zavjera na razini cijelog svijeta, tako i neki saborski zastupnici, u tome vidimo opasnost prava koje nam pripadaju na ustavnoj razini, prava na privatnost, prava na našu slobodu, na donošenje odluka za naš život, slobodu kretanja i to su sve neka prava koja nam pripadaju na ustavnoj razini, na najvećim razinama, a ovi zlikovci mudro igraju igre i sve ide u stvari prema sve većoj kontroli, to jasno vidimo. Europska unija kao država je dobro zamišljena, ne znam znate li to, ona je zamišljena od demokršćana, ona je zamišljena da bude na koncu gospodarski, financijski sve, da se može loviti u koštac sa Amerikom, s Kinom, sa ostalim državama na razini svijeta, da se osigura cijeli tok novca, gospodarske projekte i ostalo. Slobodu isto tako u temeljima. No onda ona se odmakla od Boga, ona se odmakla od svega onoga što vrijedi, ona promovira rodnu ideologiju, vokere, ona uništava temelje civilizacije koju mi poznajemo, a onda kao što vidimo ne radi dobro u mnogim drugim pričama i u mnogim drugim situacijama. Dakle, znamo što je Ursula radila direktnom nagodbom sa Pfizerom, milijardama koje je okrenula, platila našim novcem, poreznih obveznika na razini cijele Europske unije, a pogodovala je koruptivnoj organizaciji Pfizeru, budući da Pfizer u svojoj budućnosti ima tu stigmu zasluženo, plaća nagodbe u Hrvatskoj samo da ne završi po sudovima radi podmićivanja liječnika itd. Izguglajte, pogledajte Pfizer pa izaći van na netu mnoštvo članaka o ovoj temi. Ono što je isto tako važno reći da u Hrvatskoj ne čeka ta borba, ja se nadam da dio probuđenih koji je sve više će vidjeti o kakvim obmanama je riječ i da ćemo tu uspjeti, bez obzira što smo maleni, ali puno puta bude da veliki slome zube na malenima, pa ja nekako baš duboko vjerujem da ćemo i mi uspjeti u ovoj našoj borbi. Vama ljudi, hvala što me pratite, što ste mi ovdje na YouTube-u i Bog vas sve blagoslovio. Pozdrav vam veliki iz Zagreba. Svako dobro.